Grad Krapina za svoje građane nabavio je kompostere za biorazgradivi komunalni otpad uz potporu Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Komposteri će se podijeliti kućanstvima s područja grada Krapine koji su korisnici usluga Krakoma vezano uz odvoz otpada. Ukupna vrijednost te nabave je 941 tisuća kuna sa uključenim PDV-om, od čega Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sufinancira 40%, dok je 60% obaveza grada Krapine. Podjela kompostera koje je grad nabavio za područje znači naših potrošača sa područja grada Krapine obavlja se ovdje na reciklažnom dvorištu. Reciklažno dvorište radi od ponedjeljka do subote. Znači u radno vrijeme reciklažnog dvorišta svi naši potrošači mogu doći, svi potrošači sa područja grada Krapine dolaze sa osobnom iskaznicom, komposteri su inače pakirani u kartonskim kutijama i vrlo su lako, lagani su za transport. U njima unutra su upute za slaganje samih kompostera, a isto tako možete i na našim internet stranicama i uz naše sljedeće račune ćete dobiti upute o kompostiranju, znači na koji način i što se sve može kompostirati. Grad je nabavio 2600 komada vrtnih kompostera od 400 litara i 9 komada vrtnih kompostera od 1000 litara za biorazgradivi komunalni otpad. Komposteri će se dodijeliti bez naknade za potrebe korisnika javne usluge sakupljanja komunalnog otpada za kućanstva u cilju smanjivanja količine proizvedenog komunalnog otpada. Komposteri su nabavljeni, oni su stigli ovdje na reciklažno dvorište, tako da koristim priliku da pozovem sve građane grada Krapine, dakle da mogu doći ovdje u radno vrijeme reciklažnog dvorišta, besplatno preuzeti svoj komposter. Ono što im je potrebno, to je osobna iskaznica ili račun za odvoz otpada od strane Krakoma, što će se evidentirati, gdje se potpisuje jedna izjava, dakle i oni nakon toga ovdje besplatno preuzimaju komposter. Još uvijek je neodgovornost građana velika i ostavljanje otpada na to nepredviđena mjesta stvara velike probleme. Također, unatoč svim obavijestima, dio biootpada se i dalje baca u zelene spremnike za otpad. Ovim putem opet je krenulo u zadnje vrijeme, puno se javlja deponija, građani ostavljaju i na ekootocima, pored ekootoka, van prostora gdje je organizirano skupljanje. Evo, ja apeliram na sve građane, znači tu na reciklažnom dvorištu, kao i sami vidite, imamo jako puno kategorija otpada koje skupljamo. Reciklažno dvorište, radno vrijeme reciklažnog dvorišta je stvarno prilagođeno potrebama naših korisnika, radimo i ujutro i popodne, radimo i subotom, tako da apeliram, potpuno je besplatno korištenje reciklažnog dvorišta, da kad se već spremi otpad da ga se donese ovdje, tu naši zaposlenici pomognu pri samom onda sortiranju, pri istovarivanju i evo apeliram na sve građane, dakle da što više koriste reciklažno dvorište. Na prošloj sjednici gradskog vijeća imali smo novu odluku koja je usklađena sa Zakonom o gospodarenju otpadom, kao i sve jedinice lokalne samouprave čija je to obaveza bila, dakle gdje je utvrđena cijena za fiksni dio cijene za odvoz otpada, 72 kune uvećano za PDV, dakle, a na taj iznos svi koji su se izjasnili za kompostiranje mogu dobiti 30% popusta, a ovi komposteri nisu uvjet, dakle, za ostvarivanje tog popusta, ali evo, možda ćemo mnogima na taj način olakšati to kućno kompostiranje. Kompostiranje je možda najstarija metoda recikliranja otpada. Organski otpad čini preko 30% ukupnog otpada u našim kućanstvima, te izdvajanjem organskog otpada ne onečišćujemo bespotrebno svoj okoliš, a isto tako štedimo deponijski prostor. Kompostiranjem se biootpad aerobno razgrađuje, pri čemu nastaje ugljikov dioksid, voda, toplina i kao konačni produkt kompost.